Ostanak, prvo poglavlje. U početku stvori Bog nebo i zemlju. A zemlja bijaše bezlična i prazna, i tama bijaše nad površjem bezdana. A nad površjem voda lebdio je duh Božiji. I reče Bog, neka bude svjetlost. I bi svjetlost. I vidje Bog da je svjetlost dobra. I odjeli Bog svjetlost od tame. I svjetlost Bog prozva dan, a tamu prozva noć. I bi večer, i bi jutro, dan jedan. I reče Bog, neka bude svod posred voda, da odjeli vode od voda. I načini Bog svod i odjeli vode što bijahu pod svodom, od voda što bijahu nad svodom. I bi tako. A svod Bog prozva nebo. I bi večer, i bi jutro, dan drugi. I reče Bog, neka se vode pod nebom skupe na jedno mjesto i neka se pokaže kopno. I bi tako. I kopno Bog prozva zemlja, a skupljene vode prozva mora. I vidje Bog da je dobro. I reče Bog, neka zemlja proklija zelenilom, biljem što se sjemenom sjemeni, i stablima plodonosnim koja na zemlji plod donose, svako prema svojoj vrsti, što u sebi nosi svoje sjeme. I bi tako. I zemlja iznjedri zelenilo, bilje što se sjemenom sjemeni, svako prema svojoj vrsti, i stabla koja plod donose, što u sebi nosi svoje sjeme, svako prema svojoj vrsti. I vidje Bog da je dobro. I bi večer, i bi jutro, dan treći. I reče Bog, neka budu svjetlila na nebeskom svodu, da odjele dan od noći. I neka budu za znake i razdoblja, i dane i godine. I neka budu za svjetlost na nebeskom svodu, da rasvjetljuju zemlju. I bi tako. I načini Bog dva velika svjetlila, veće svjetlilo da vlada danom, i manje svjetlilo da vlada noću, i zvijezde. I postavi ih Bog na svod nebeski, da rasvjetljuju zemlju, i da vladaju danom i noću, te da odjele svjetlost od tame. I vidje Bog da je dobro. I bi večer, i bi jutro, dan četvrti. I reče Bog, nek provrvi vodama vreva živih stvorova, i ptice nek polete nad zemljom pred licem svoda nebeskoga. I stvori Bog velike morske nemani i svakojake žive stvorove što se miču prema njihovim vrstama, kojima vode provrvješe, i svakojake ptice krilate prema njihovim vrstama. I vidje Bog da je dobro. I blagoslovi ih Bog govoreći, plodite se i množite i napunite vode po morima, i ptice neka se namnože na zemlji. I bi večer, i bi jutro, dan peti. I reče Bog, neka zemlja iznjedri žive stvorove prema njihovim vrstama, stoku i gmazove i zvjerad zemaljsku, svaku prema svojoj vrsti. I bi tako. I načini Bog zvjerad zemaljsku prema njihovoj vrsti, i stoku prema njihovoj vrsti, i sve što gmiže po zemlji prema njihovim vrstama. I vidje Bog da je dobro. I reče Bog, načinimo čovjeka na svoju sliku, nama slična, da bude gospodar ribama morskim i pticama nebeskim, i stoci i svoj zemlji, i svim gmazovima što gmižu po zemlji. I stvori Bog čovjeka na sliku svoju, na sliku Božju stvori ga, muško i žensko stvori ih. I blagoslovi ih Bog i reče im Bog, plodite se i množite i napunite zemlju i sebi je podložite. I budite gospodari ribama morskim i pticama nebeskim i svemu živomu što gmiže po zemlji. I reče Bog, evo dao sam vam sve bilje što se sjemenom sjemeni, što je na licu sve zemlje. I svako stablo na kojemu je plod stabla što se sjemenom sjemeni, neka vam budu za hranu. A svakoj zvijeri zemaljskoj i svim pticama nebeskim i svemu što gmiže po zemlji u kojima je duša živa, sve zeleno bilje dao sam za hranu. I bi tako. I vidje Bog sve što je načinio, i gle, bijaše veoma dobro. I bi večer, i bi jutro, dan šesti.